Barbara, dobrodošla u Kik. Nije ti prvi puta da si u Kiku. Poznaješ Kik, kako ti se sviđa? Boris, hvala da si me pozvao, nije mi prvi put. Lijepo mi je u Kiku, jedva čekam kad ćemo nešto birati, razgledavati i na kraju to ponijeti. U Kiku ima jako puno novih stvari koje prate sezonu, tako da već u Kiku možete nabaviti naravno jesensku i zimsku garderobu. Međutim, vidjeli smo, ima i sjajnih aksesuara, tako da sam ti za jednu od odivnih kombinacija odabrao jednu sjajnu torbu. A vidiš, imamo i jedan sjajan sat za tebe. A pošto znam da voliš kuhati i peći kolače, naravno gdje se prodaju sjajne stvari za kuću, su naš dio gdje ćemo te ispitati malo kakva si kuharica. Može. Evo, ja predlažem da probaš dvije kombinacije. Može. Međutim, da li znaš gdje se sve Kik nalazi? Da, znam. U Zagrebu, Splitu, Rijeci, Osijeku, pa u svakom većem gradu se nalazi Kik. Pa to sam htio čut. Evo, i odnedavno i u Iloku. Imamo jako puno posla i ja ću probati jednu kombinaciju. Treba mi jedna jakna ili ti prsluk bez rukava topli. Hoćemo svako na svoju stranu, ha? Može. Ajde, idemo. Prije nego što krenemo, u ruci imam najnoviji Kikov katalog. Kao što vidiš, ima jako puno artikala koji su naravno na sjajnim povoljnim uvjetima. Mm-hmm. Evo, haljina 69,90, na primjer krasan pulover za 69,90. Mm-hmm. A što se meni najviše sviđa i što jako volim su slatkiši Kik preko 3,500 trgovina u Europi. Ja idem malo jesti slatkiše, a ti kreni prema garderobi. Može? Može. Barbara, poznata si da u seriji Na granici odlično kuhaš, pečeš super kolače. Da li je tako i u privatnom životu? Gle, u seriji sam prava mama, ali i u privatnom životu isto. Svaka mama zna peći kolače i kuhati, i to treba, i voli, i to služi njenoj djeci i tako to. Ovdje sam vidjela nešto fantastično. Fali mi ova posuda, odnosno za pečit mafine, peći mafine, to ću si uzeti i hoću si uzeti ovaj kalupić za razne voćne kruhove. Wow. Da. Super. Imaš još kakvu želju? Pa, znaš šta, vidjela sam tamo neke stvari za kuhinju što mi fali, isto fali mi ono za ubruse držati. Uvijek u Kiku moje gošće imaju interesantnih sat vremena i odabiru uvijek neke prekrasne stvari, no međutim ja moram reći, Barbara, što sam ja odabrao. Ovo su najbolje vješalice na svijetu, ja ih imam u mom ormaru i one su presvučene plišom, a jednostavno kraj Mickey Mouse bilježnice ja nisam mogao proći, jer ovdje ću si unutra pisati sve o celebrity makeoveru.
Što si ti odabrala? Ja sam odabrala ovu termosicu zato što stižu zimski dani, a na snimanju treba uvijek čaja. Tako da za mene i za moje kolege ima uvijek dovoljno da se ne razbolimo. Odabrala sam ovo, to će biti na mom balkonu, to će biti predivno. Naravno, slatkiše za moga Matiju. Odabrala sam također i ovaj kalup. Tu ću raditi razne kruhove, uključujući i voćne. Nezaobilazni kalupi za mafine koje mi fale jer su se već izgrebali. Također sam odabrala ovu kombinaciju za moga Matiju za školu. Uzet ću si i ja vješalice. Bravo. A ovo nemam doma. Ovo je cjedilo za tjesteninu. Obožavam tjesteninu, volim kuhati, tako da će mi ovo izvrsno doći u mojoj kuhinji. Barbara, koju si kombinaciju odabrala? Odabrala sam onu prvu kombinaciju, košulju sa leopard uzorkom, kožne tajce i one lijepe čizme. Također i torbu sam si uzela. A u Vitality International Celebrity Makeoveru završili smo ovu sjajnu reportažu u Kiku. Drago mi da si odabrala ovako sjajne stvari. Dođite u Kik, a mi idemo dalje.